Može. Znači, kadetsku ekipu imamo 2 godine. U drugoj godini postojanja osvojili smo prvo mjesto. Znači, prve godine smo bili 3., druge godine smo bili 1., što morate priznati ove 3 godine od kad smo počeli se takmičiti, drugi puta smo osvojili prvo mjesto u Ligi nogometnog središta, znači prve godine sa seniorima, sad s kadetima. Imamo 6-7 kadeta koji su na pragu ili već igraju u prvom timu. Očekujemo da i ostali kadeti koji su još, znači, priključi se prvom timu, ukoliko uspijemo animirati dalje te dečke, nastavit ćemo sa kadetskom momčadi, a ako slučajno bude da ih nema dovoljno, probat ćemo naći ili pokušati osnovati ekipu limača sa našom djecom 2000 i mlađom, da nastavimo taj naš rad sa mladim, sa starijima i normalno da uključimo i ostale mještane zajedno sa našim vjernim navijačima da postignemo rezultat koji će biti zadovoljavajući za ovu sredinu. Seniorski rang? Seniorski rang pokušat ćemo ubaciti te, kako mi kažemo, naše klince, 6-7 u ekipu, nešto se pojačati, možda igrač ili 2-3. Odlučili smo dovesti iskusnog trenera Zdravka Šimeka za trenera prve momčadi. Želimo da dignemo to na viši nivo, želimo da naši igrači koji su pri kraju karijere zajedno sa trenerom novim povedu tu ekipu, da se školuju uz njega i za 2-3 godine da oni preuzmu vođenje ekipe i seniora, jer mi želimo da prvenstveno naši ljudi iz našeg mjesta vode ekipu i da igraju. Šimek je u biti formirao tu kadetsku momčad. Da, Šimek je prošle godine bio trener. Upoznati sa igračkim kadrom. Tako je, upoznat sa igračkim kadrom, upravo i to je jedan od razloga. Znači, mlade da ubaci koje je on trenirao, starije igrače koji su osvojili prvo mjesto, da on nastavi trenirati, jer on je naš prijatelj koji je tu dolazio 2-3 godine, on pozna situaciju. Zato mislim da je to najbolje rješenje, da podignemo još nivo prvog tima, pa ako da Bog, možda da se uključimo za sami vrh. Ok, hvala.